Nekoliko nedjelja poslije sahrane počeli su se pronositi glasovi da je navodno umrla djevojka viđena u društvu Hungara koga je za života odbacila. Smatralo se da je Hungan volio izvjestan tip žena, pa je pošto je ova umrla našao neku sličnu da mu bude ljubavnica. Nekoliko godina poslije jedan čovjek prepoznao je u ženi koja je radila na seljačkom imanju svoju umrlu sestru. Zapitao je kako se zove. Nije znala reći, niti se sjećala svoje prošlosti. Međutim, imala je iskrivljen vrat i opekotine na lijevoj nozi. Vratili su je roditeljskom domu. Usprkos svim naporima nije uspjela da se povrati i objasni tko je, pa je kao luda živjela sve do svoje druge smrti.